Pomaže Bog, braće i sestre, i dobrodošli u novom YouTube videu. Moje ime je Hadža Teodora i u današnjem videu želim da pričam o Mitropolitskoj crkvi koja se nalazi u Jašiju. Jaš je jedan grad koji se nalazi u istočnoj Rumuniji, direkt blizu moldavske granice. Bila sam u Mitropolitskoj crkvi 2 puta, i to 2 puta u sklopu jednog pokloničkog putovanja. Prvo putovanje je bilo 2017. godine, inače moje prvo pokloničko putovanje gdje smo išli sa jednom grupom iz Srbije preko Karpata da bi došli upravo do Jaš. A drugi put je bilo sa istom organizacijom i mi smo išli u Rusiju. Naravno sa autobusom i to upravo preko Karpata, tj. preko Rumunije, i tu smo također svratili u Mitropolitsku crkvu da se poklonimo moštima Svete Petke, jer se upravo tamo one nalaze. Prvi put kada sam išla, govorili su nam da moramo da pazimo, jer Jaš je inače veoma poznat po tome što mnogo kriminala imao tamo, odnosno tih džeparoša, i da je to kao najveći centar u Rumuniji što se tiče džeparoša, da se tu jednostavno treba čovjek da pazi i zaista se mora paziti, jer kada se šetaš centrom, zaista na svakom ćošku vidiš takve sumnjive osobe i često jednostavno počnu da pričaju sa tobom ili da traže neki novac, a da moraš da paziš da te zaista ne bi neko pokrao. I tako smo mi onda bili tu, crkva je zaista mnogo lijepa. Inače, taj cijeli kompleks je ogroman i ne znam, to nešto je bilo za mene nerealno da smo bili tamo, da sam bila tu gdje se nalazi mošti Svete Petke, ne zaista velike svetiteljke i za nas Srbe, ali uopšteno za cijeli pravoslavni svijet. Masa ljudi je bilo tada, bio neki praznik kod Rumuna. Ako ne znate, Rumuni su primili Gregorijanski kalendar, tako da oni slave uvijek 2 nedjelje prije nas. Ne mogu tačno se sjetim koji je to bio praznik kod njih tad, ali znam da su neko cvijeće uvijek dijelili, neko žuto, neki Ivandan ili šta ja znam, ne sjećam se. I bila je masa ljudi i bila je liturgija i ja sam samo vidjela koliko ljudi je došlo i su sve te Rumunkinje bile obučene u njihovim narodnim nošnjama. To je za mene bilo zaista fino vidjeti da su se toliko lijepo obukle. Red je bio isto također veoma dug. To je bio red da se pokloniš moštima Svete Petke. Također su nam govorili to da postoje to čudo kod moštiju, da kada si zaista loš čovjek, nemaš dobre namjere, da se Sveta Petka okrene glavu od tebe. I pošto sam tad bila mlađa, ja sam sve bojala, nadam se da ja nisam toliko loša, da Sveta Petka ne okrene glavu od mene. I cijelo vrijeme dok sam stajala uvijek sam razmišljala o tome. Pored mošću je bila jedna velika ikona Svete Petke koja je veoma, po mom mišljenju, specifična, jer je posebno oslikana Sveta Petka mlado. Mi znamo Svetu Petku da je obučena u crnoj odeždi, ali tu je bila zelenkasto plave boje i imali smo tu sreću da smo mogli da kupimo tu baš ikonu ispred crkve gdje se moglo da se kupe svijeće, da smo upravo tu ikonu mogli da kupimo. I dok smo se približavali, znam da uvijek ljudi se guraju, ljudi nemaju nikakvo poštovanje ni prema tome gdje se nalaze, ni prema drugim ljudima koji također stoje satima, koji također imaju svi cilj da se poklone moštima svetiteljke. Ali to je inače svugdje, to je nebitno gdje se nalaziš, ljudi inače nikad nemaju neko poštovanje, pogotovo starije babe, one se znaju najviše gurati, nebitno koje nacije, ali najgore su Ruskinje. One su prevazišli svaku granicu, bilo gdje da sam bila i bila sam grupu Ruskinja, oni će se gurati, oni će te iznervirati, oni te dodirnuju non stop, oni su kao da su zalijepljeni uz tebe, ne možeš da dišeš od njih. Tako da zaista babe inače imaju najmanje poštovanje prema svakom čovjeku koji stoji u redu da se pokloni moštima. Kažem, ne sve babe, im naravno možete i oni dobre, ali većinom su babe u pitanju, skrenula sam s teme. Uglavnom vidjela sam kako ljudi prilaze, kako se ljudi guraju, to je sve uvijek brzo, nemaš ni sekund vremena da se pokloniš i
da, šta da kažem, tako je kako je bilo. Uglavnom, ono što ga se sjećam jeste da je pored stajao jedan monah. On je onda pomazivao vjerujući narod sa svetim uljem. I kada sam ja prišla, vidjela sam, tu su izloženi cijeli mošti, bila je Sveta Petka pokrivena finim platnom, inače je bila pod staklom, ali taj srednji dio, otprilike gdje je stomak, on je bio otvoren, tako da si mogao zaista da tu cijelivaš. I ono što sam primijetila jeste da, inače čovjek kada sad razmišlja realno, zna, ok, mošti to su kosti i one su tanke, tu nema sad mesa, to nije sad nešto naduvano tijelo, nego to je kost. Ali kod Svete Petke to je bilo totalno drugačije. Iako je nismo vidjeli, pošto je bilo platno, imala sam osjećaj da ona diše, imala sam osjećaj da ona tu kompletno i sa cijelim mesom čovječim, jer je taj dio gdje je bio stomak zaista bio naduvan, ono kao čovječji stomak. I osjećala sam zaista da je tu, da diše. To je bio, po mom mišljenju, nevjerovatan osjećaj koji čovjek zaista rijetko osjeti, rijetko vidi, pogotovo kada cijelivaš mnogo moštiju, mnogih svetitelja, ali kod Svete Petke to je bilo za mene nešto veoma posebno. I nije okrenula glavu od mene, tako da sam se tad mnogo obradovala i bila sam veoma emotivna i plakala sam i sve to. Što da kažem? To je bio taj moj prvi susret sa moštima Svete Petke. Drugi put, eto, godinu dana kasnije kada smo bili, već sam znala cijelo to okruženje, znala sam tu cijelu proceduru i čekanja. Tad nismo čekali toliko kao prvi put. To je nešto zaista posebno i treba se posjetiti to mjesto cijelo i otići na poklonjenje moštima Svete Petke. Jer zaista vidiš to čudo Božje. Vidiš te cijele mošti, vidiš, to nije mrtvo tijelo kako bi sad mnogi rekli, uopšte, to je živa osoba. Ne kaže se džabe svetitelj. Tako da treba biti zahvalni što Gospod šalje svetitelje da nas ukrepi u vjeru, da nas jednostavno još više približi Gospodu, da nam pokaže da život nakon smrti postoji, da to nije kraj. Ako ste bili u Jaši, ako ste posjetili Mitropolitsku crkvu i cijelivali mošt Svete Petke, napišite mi dolje zaista vaše utiske, to bi me mnogo zanimalo, a mi se vidimo u sljedećem videu. S Bogom, amin.